Građani koji nemaju riješeno stambeno pitanje godinama žive u hotelu Viz 2, no to bi se trebalo promijeniti uz projekt prihvatilišta za beskućnike. Adaptaciju i uređenje budućeg prihvatilišta trebao bi financirati grad Dubrovnik, no najprije se treba osigurati dio sredstava iz EU fondova, pa je projekt još 2019. prijavljen na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja. Od tada projekt stoji na istom mjestu, a na pitanje jesu li sredstva nakon 2 godine osigurana, dubrovački gradonačelnik odgovara. Ne, nismo još uvijek potpisali ugovor. Kad potpišemo ugovor, sigurno ćemo obavijestiti javnost, raspisati javnu nabavu i započeti sa navedenim. Dakle, mi smo sve napravili. Sada čekamo novce i u trenutku kad novci dođu započet ćemo sa realizacijom navedenog i konačno će grad Dubrovnik dobiti svoj prvi dom za beskućnike ikada. No sama sredstva tijekom ove 2 godine više su se puta najavljivala uskoro, a obećavalo se i kako će dubrovački beskućnici još prošle godine biti smješteni na novu lokaciju. Mi sada očekujemo rezultate. Vjerujemo da ćemo dobiti novce i kada dobijemo novce odmah krećemo u realizaciju navedenog projekta, što znači da otprilike negdje za 1,5 dana bi naši beskućnici iz Visa 2 prešli na novu lokaciju koja će biti bolja, kvalitetnija. Projekt je u fazi evaluacije, što znači da se svaki dan očekuju rezultati. Njegovo financiranje je 100% i on je vrijedan više od 14 milijuna kuna. Mi još nemamo informaciju, natječaj je još u tijeku, zbog svih ovih uvjeta i pandemije i ovih potresa, svega to se malo produžilo. Podsjetimo, grad Dubrovnik s Hrvatskim cestama realizirao je projekt zamjene nekretnina kojim je gradu pripala zgrada ispod mosta gdje će nakon adaptacije biti novo prihvatilište za beskućnike. Objektom će upravljati Crveni križ, a na 4 etaže uredili bi se prostori za 45 osoba te prostori za djelatnike dok će korisnike nadzirati Centar za socijalnu skrb. Sama dokumentacija je završena, napravljene su sve potrebne prilagodbe. Želio bih napomenuti svakako radit će se o prostoru koji će i dalje biti stambeni prostor, dakle stanovi unutar objekta kojim će sukladno smjernicama upravljati Crveni križ, te će u konačnici se beskućnici preseliti iz prostora Vica 2 u ovaj prostor. Naravno svi oni koji imaju uvjete da bi bili u tom prostoru. O lošim uvjetima života u Visu 2, gdje trenutačno živi 30 osoba, više smo puta izvještavali, a tijekom godina u javnosti se govorilo kako su u Visu 2 boravili i oni koji se ne smatraju socijalnim slučajevima. Kako su ranije isticali iz gradske uprave, u budućem prihvatilištu planira se spriječiti zloupotreba kako bi smještaj dobili oni kojima je doista potreban. Ipak, kad će se projekt realizirati i dalje ostaje nepoznato. Ako je suditi prema činjenici da se sredstva čekaju već 2 godine i još se nisu dočekala, to izgleda neće biti u skorijoj budućnosti.